Pozdrav svima, dobrodošli u moju kuhinju. Danas radimo jedan baš neobičan kremasti kolač. Za ovaj kolač će nam biti potrebno jaja, bjelanca, odmah sam odvojila jaja i žumanca od bjelanaca, brašno, prašak za pecivo, kakao, šećer u prahu, kristal šećer, malo ulja, puding od vanilije, mlijeko i za glazuru, ona ganaš obična, vrhnje za šlag i čokolada tamna. Pa da krenemo sa receptom. U jednu zdjelu sam odvojila 7 žumanjaka i plus 2 cijela jaja. To ćemo izmutiti dobro sa šećerom. Onda ćemo dodati ulje, brašno s praškom za pecivo i kakao. U tepsiju promjera 30 puta 22 sam stavila pek papir i sad ćemo ovu smjesu što smo ovako umutili preručiti unutra. Rernu sam uključila na 200 stepeni i pet ćemo desetak 15 minuta, vidjet ćemo zavisi od rerni koliko ćemo. Vama zavisi od vaše rerni, a ja ću vam opet reći na kraju koliko se meni pekla. 10-15 minuta na 200. Ovaj kolač vam je veoma lako napraviti. Nije ni skup, a bude baš kremast i preukusan. Sad ćemo to lijepo ovako razdijeliti i brzo se napravi stvarno. Vi znate da ja uvijek neke kolače pravim koji nisu previše komplikovani i koje može svako napraviti stvarno. I nisu puno ni skupi. Evo ovako. Evo ga, kora se ispekla. Kora mi se pekla 10 minuta na 200 stepeni. Sad ću ovdje izvati na ovu dasku i pušću je da se ohladi. Sad pripremamo fil. Ovdje imam 800 ml mlijeka. Odvojit ću, ostavit ću 200-300 ml. U ovo mlijeko ću staviti šećer. Sve sastojke ću napisati u opisu videa, uvijek znate. E sad ćemo ovdje istresti 4 pudinga od vanilije. Mlijeko ćemo staviti da zakuha, kad zakuha onda ćemo sasuti ovo i napraviti puding. Eto, miješat ćemo dok se lijepo sve ne usne. Stavila sam mlijeko na tihu temperaturu da zavrije, za to vrijeme ću ovdje stavila, ima 7 bjelanjaka i to ću lijepo dobro u čvrst snijeg napraviti sa šećerom u prahu. Dobro trebamo to izmutiti sa šećerom u prahu. Prosijat ćemo šećer. Evo, mlijeko se zagrijalo. Sad ćemo polako dodati ovaj puding i miješati dok se lijepo ne zgusne. E sad, kad ovako počeo već da se zgušnjava, ja ću dodati unutra ovaj vanilin šećer. Ja imam ovaj XXL, on mi je nekako jači. Dodat ću pola. Vi možete 2-3 vanila šećera. I ne morate nikako. Meni ova XXL ima super aromu, baš jak, i zato stavit ću. E, kad se puding skuha ovako lijepo,
Ja sam preručala ovu zdjelu da mi je lakše miješati. Sad ćemo ovaj čvrsti šam od bjelanaca dodati u topao puding i polako ćemo miješati. Ovako ću malo pa ću onda mikseru. Evo, dodat ću sve. I na mikserom sa najmanjom brzinom. Trebalo rukom, ali ja ne mogu rukom. Sad ćemo ovaj mikser umuti. Sad ću se opet poslušati ovim svojim kalpom. Koru ću samo malo mlijekom zaliti. Jedan trun da nije baš ono. Eto, to je to. Jedno, dvije, tri kaškice. Sad ovaj fil sipamo na koru. Ja nađem, ne pripremim i onda muke mučim. Sada ćemo ga razdijeliti i pustit ćemo da se ohladi. Kad se ohladi, tek onda radimo glazuru od gore. E, još ću malo ovako kašku molim poravnati. Pazite dobro, fil mora ići vruć na koru. Vidite kako se već stegao. Sam ga ostavila 2 minute onako. To ćemo mi lijepo izravnati i stavit ću ovako na sobnu da se ohladi pa ću onda staviti u frižder. Kad se ohladi, rekla sam, znači radimo glazuru. I obavezno onaj šam od bjelanjaka ide u ovako vruć puding. Evo, dragi moji, moj kolac se ohladio, ja sam malo ukrasila ovim kuglicama gore. Unutra su, u ovim kuglicama je badem. Ohladio se brzo, reže se fenomenalno, zbog toga sam ga i napravila. Valja sam sigurno napraviti za ove praznike novu godinu, to nije ono mljacavi šta ja znam. Ovdje imam nešto lijepo što sam ja kupila u Isku neki dan i napisala fina kuhinja Sabi. To sam htjela da vam pokažem. Ovako. Baš lijepo. Znači sve mjere ću vam napisati u opisu videa. Kolače, tačne su mjere. Kogod napravi neće se zeznuti. Lako ga je napraviti. Nije skup, jeftin je i brzo se napravi. Ovaj dole, ovaj biskvit dole što možete vi nakvasiti još malo jače, možete ubaciti ruma ko voli ruma i mlijeka, možete samo mlijeko ili čokoladnim mlijekom kako želite. Možda da sam i ja još malo više nakvasila da bi bilo ljepše. Ali nema veze, ovako je on super. Eto, toliko za danas. Ako vam se svidio moj današnji video, vi mi udarite jedan lajkić i prijavite se na moj kanalčić. Ljubim vas do sljedećeg videa. Ćao!